Današnja tema je nadvladati stresove, strahove, depresiju i imati duševni mir. Sve više imamo stresova, strahova i depresije, tako da je vrlo važno imati prave informacije kako izaći iz tih stresova, strahova i depresije. Čovjek je cjelovito biće. Imamo tjelesnu, umnu, socijalnu, osjećajnu i duhovnu dimenziju. I svaka ova dimenzija je važna za sebe. Umna dimenzija nam služi da razmišljamo, za pamćenje, zaključivanje. Socijalna dimenzija je bitna da imamo dobre međuljudske odnose, kvalitetne odnose s drugim ljudima. Čovjek je socijalno biće, društveno biće. Osjećajna dimenzija je također vrlo bitna. Važno da imamo uravnotežene, zrele osjećaje i da ne budemo u situaciji da osjećamo duže vrijeme gorčinu ili povrijeđenost ili neke negativne osjećaje, što može oslabiti naše zdravlje. Duhovna dimenzija je također važna jer u toj duhovnoj dimenziji mi odlučujemo što je dobro, što je loše, donosimo odluke za naš način života, za cijeli naš život. I ako tu je nešto poremećeno, ako donosimo loše odluke, to će se odraziti na naše zdravlje. Da će zdravlje biti lošije. Ako donosimo dobre odluke, naše zdravlje će biti bolje. A mentalno stanje suvremenog čovjeka je vrlo nesigurno i sve češće imamo strahove, depresiju, loše osjećaje kao tuga. Sve više smo izloženi stresovima. Ako ti stresovi duže traju, ako nisu nadvladani, svakako će oštetiti naše zdravlje. Ako imamo neke negativne, loše osjećaje kao mržnja, ogorčenost, povrijeđenost, apatija itd., to će također oštetiti naše zdravlje. Duševne smetnje potiču razvoj tzv. Psihosomatskih bolesti, a to su brojne bolesti, jer po nekim statistikama 90% svih bolesti potiče u umu čovjeka. Neke studije upozoravaju da najmanje 75% svih bolesti je na neki način povezano sa stresom. A te bolesti su brojne. To mogu biti astma, alergije, problemi sa imunitetom. Može doći do najtežih bolesti kao što su rak, srčana oboljenja, oboljenja gastrointestinalnog sustava, čirjevi na želucu i tako dalje. Dr. Hans Selye je naveo različite vrste stresa. On je podijelio stres u mehanički, psihološki, kemijski, bakterijski i fiziološki. I svi su oni bitni za to da li će doći do nastanka bolesti ili ćemo mi se znati odnositi prema tim stresovima pa ćemo imati bolje zdravlje. Stres napada i duševnu i tjelesnu dimenziju čovjeka. Kao što su brige, strahovi, loše misli, mržnja, zavist i tako dalje. To može djelovati na naše zdravlje jednako toksično, znači negativni osjećaji, loši osjećaji mogu djelovati na naše zdravlje jednako toksično kao neki toksini iz hrane ili ako nešto pijemo, kao primjerice alkohol, pušenje, droge, virusi i tako dalje. Strah je poremećaj duševne dimenzije čovjeka. Strah ili anksioznost je reakcija opasnosti na vanjsku ili unutrašnju. Strah je unaprijed prihvaćanje preteča neke opasnosti ili prijetnja separacije od visoko vrijednog objekta. Znači, mi se unaprijed plašimo da ćemo biti odvojeni od nečega što nama jako važno. To mogu biti unutarnje vrijednosti, kao primjerice čast ili slava. Neki ljudi kad su slavni, oni se boje da će izgubiti slavu, pa se unaprijed plaše da će jednog dana ostati bez svoje slave ili časti. Znači, to su unutarnje vrijednosti koje svako od nas donosi odluke što je za njega najvrijednije. Ali mogu biti i neke vanjske vrijednosti, kao primjerice gubitak novca, gubitak nekih materijalnih vrijednosti, gubitak voljene osobe. Normalno je da kad izgubimo voljenu osobu, da jedno vrijeme budemo žalosni, to je takozvani period žalovanja.
Ali ako mi zapadnemo u takvo jedno stanje da ne možemo funkcionirati, da ne možemo raditi svakodnevne poslove nakon gubitka, primjerice voljene osobe, onda možemo upasti u depresiju. A depresija je u stvari kada smo odvojeni od visokovrijednog objekta. Evo sad samo ukratko oblici straha koji mogu biti. To može biti anksiozna neuroza, panika, fobije, PTSP poremećaj, obsesivno-kompulzivni poremećaj, kronični strah. Možda samo ukratko ovo da razjasnimo ukratko što znači obsesivno-kompulzivni poremećaj. To vam je situacija kad recimo netko stanuje na 3. katu, krene u grad, primjerice na tržnicu ili negdje u trgovinu i onda dođe na ulicu i plaši se, ma da li sam zaključao stan? Znači on se plaši ići jer nije siguran da li je zaključao stan. Vrati se, provjeri, zaključa, vidi da je zaključano i opet se vrati na ulicu i opet se plaši, ma jesam li stvarno zaključao stan? Pa se još jednom vrati, provjeri, pa tek onda ide dalje na svoje odredište. Mnogi takve radnje ponavljaju i više puta i to je tako jedna isto neugodna vrsta poremećaja. Mada najgori su kronični strahovi koji dugo traju, onda oni najviše oštećuju naš imunitet i naše zdravstveno stanje. Već smo rekli, depresija je separacija, odvajanje od visokovrijednog objekta. Znači kad smo izgubili visokovrijedni objekt, bilo recimo voljenu osobu, bilo veliku vrijednost novca ili neko ko je izgubio čast ili ugled među ljudima, ako su mu to unutarnje vrijednosti najvažnije, zapadne u depresiju. I onda to može oštetiti naše zdravlje. Depresija je poremećaj emocionalne dimenzije čovjeka, a tipični simptomi po međunarodnoj klasifikaciji bolesti su depresivno raspoloženje, gubitak interesa i uživanja, smanjenje energije, nemamo znači snage ni za osnovne radnje i ne možemo raditi svakodnevni posao. Postoji i drugi uobičajeni simptomi depresije, kao što su smanjeno samopouzdanje, osjećaj krivnje, sumorni pesimistički osjećaj, smanjena koncentracija, poremećaj apetita i spavanja itd. Često puta depresija i strah su udruženi. Znači separacija, odvajanje od visokovrijednog objekta i sama prijetnja odvajanja od visokovrijednog objekta su asocirani i udruženi, tako da onda imamo i strah i depresiju i tada govorimo o anksiozno-depresivnom poremećaju. Jer čovjek je integralno biće i tijelo i duša su povezane. Mi ne možemo razdvojiti jedno od drugoga. Procesi su paralelno uzročno-posljedični i postoji determinizam procesa između tjelesnog i duševnog. A rizik za nastanak nervnog sloma i depresije mogu biti raznoliki. To može biti recimo ako je neko izložen dugotrajnom nespavanju, zabrinutosti, pretjeran rad, strah koji duže traje, osjećaj krivnje, razni ekonomski, socijalni i drugi izazovi, razni stresovi koji nisu prevaziđeni na adekvatan način. I još je najgore kad to sve prihvaćamo kao normalan dio života. I onda upadnemo u jednu kolotečinu koja uništava naše zdravlje. Evo primjerice odmor i san koliko je važan. Ako bi netko 24 sata neprekidno bio bez sna, to bi ga dovelo u stanje kao da ima oko 1 promil alkohola u krvi. Pa nije čudo kad ljudi onda koji su umorni, koji nisu spavali dovoljno, izazivaju prometne nesreće. Nešto ukratko o liječenju depresije i straha. Postoji integralnost psihoterapije i farmakoterapija i svaki pristup bolesniku ima i psihoterapijski učinak. Bitan je odnos između psihoterapeuta i pacijenta. Tu mora biti povjerenje da bismo imali uspješan transfer između psihoterapeuta i pacijenta. Inače se dešava takozvani kontratransfer, gdje onda ako pacijent nema povjerenja u svog terapeuta, onda mogu nastati čak i negativnosti još više nego što su prije bile. Psihoterapijski pristup strahu i depresiji je i susret i relaksacija, a ako je potrebno nekad se daju i farmakološki pripravci, lijekovi, to su antidepresivi, anksiolitici.
Tako da se onda tu liječi i napetost, i strahovi, anksioznost, a onda se s vremenom poboljša i san, poboljša se koncentracija, poboljša se i apetit i sve drugo. Evo nešto ukratko o utjecaju kemije na psihičke procese. Kako djeluju sami psihofarmaci, oni djeluju u sinapsama, u nervnim stanicama, u sinapsama između nervnih stanica. I obično psihofarmaci povećavaju koncentraciju serotonina, noradrenalina, dopamina, znači dovode do ravnoteže u sinapsama nervnih stanica. Mogli bismo ukratko slikovito reći da je to igra između elektriciteta i kemije. Na kraju jedne stanice luče se neurotransmitori, oni dolaze u sinapsu, onda oni pobuđuju receptore druge nervne stanice. Znači prvo je bio električni impuls koji je doveo do lučenja neurotransmitora, onda neurotransmitori dolaze u sinapsu, onda dolaze do receptora druge stanice i u drugoj stanici izazivaju ponovo električni impuls. Tako se prenosi električni impuls sa jedne stanice na drugu i to ide munjevitom brzinom u djeliću sekunde. Također može biti kemijski stres kada kemija utječe na psihičke procese. Tu su recimo zastupljeni lijekovi, droge, alkohol, pušenje, aditivi u hrani i mnogi druge tvari. Veliki je problem liječenja anksioznih stanja, depresije, znači ovih duševnih poremećaja. Ovo su još stari podaci gdje se vidi da po potrošnji u SAD-u su psihofarmaci na prvom mjestu. To je prije bilo još 19 milijardi godišnje, kardiovaskularni lijekovi 15,3 milijarde, gastrointestinalni nešto manje. Današnji podaci sigurno su još više poražavajući nego što su bili prije nekoliko godina. Evo sad nešto o utjecaju kemije na psihičke procese. Previše hormona štitnjače može izazvati tjelesne simptome kao što su lupanje srca, nepodnošenje vrućine, uzrujavanje, nervoza, nesanice, strah. To su više sada duševni poremećaji. Ali opet mogu biti tjelesni i dalje kao proljevi, poremećaj menstruacije, slabost u mišićima. Znači, vidimo da utječe jedno na drugo. Kemija na psihu i psiha na kemiju. Sad ćemo malo više govoriti o utjecaju psihe na kemijske procese. Pod utjecajem psihičkih zbivanja produciraju se određeni kemijski spojevi kao što su endorfini. Depresija, recimo, smanjuje aktivnost nečirotljivih stanica koji su vrlo važni za imunitet. Oni su iz skupine limfocita i oni se bore i protiv stanica raka. U krvi ih ima 2 do 10%. I primjerice, ako smo mi dugo u depresivnom stanju, zbog toga onda ovi limfociti neće vršiti svoju ulogu koju bi trebali vršiti i kad se desi poremetnja da prilikom diobe stanica, da na nekim stanicama nastane greška u genetskom materijalu, genetskom kodu, onda ovi limfociti neće uništiti takve stanice. Njihova zadaća je da unište te poremećene stanice i tad se dešava smrt takve stanice i to se zove apoptoza. A ako ovi limfociti nisu sposobni da unište takve stanice, onda stanice te prežive, one se razmnožavaju i nastane tumorsko tkivo. Evo ovdje slikovito možemo sad reći kako psiha utječe na kemiju. Jedna jedina misao može pokrenuti lavinu reakcija. Evo primjer jednoga planinara koji je negdje u planini. On je razapeo šator, želi prespavati noć i sprema se da utone u san i čuje nekakvo šuštanje u obližnjem grmu. I ovisno što će on pomisliti, da li će nastati neka burna reakcija ili neće. A ako on u tom trenutku misli da je to medvjed i preplaši se da će ga medvjed napasti, onda će se u njegovoj psihi prvo izazvati će to strah, znači loše osjećaje, negativne osjećaje,
a onda to dovodi do lučenja adrenalina, lupanja srca, porast krvnog tlaka, porast šećera, masnoća u krvi. Međutim, ako netko pomisli da je to ptica, on će onda mirno zaspati, izostat će ova reakcija, psihosomatska reakcija. Tako da će na taj način od jedne jedine misli ovisiti kako ćemo u životu reagirati. Neki ljudi su skloni da u svemu više vide negativno, oni su po prirodi pesimisti, neki su više optimisti. Ja nisam za to da mi sad budemo nerealni u životu pa da onda mislimo da je sve u životu ružičasto i da nema nikakve opasnosti, daleko od toga, ali s druge strane trebamo biti svjesni da mnogo puta smo pomislili da će se desiti neka opasnost, a se nije desilo i da ćemo imati nekakve opasne situacije kojih nije bilo, tako da trebamo se čuvati da ne budemo nerealni i da ne budemo suviše pesimistički i da onda na taj način pobuđujemo našem organizmu ove negativne reakcije koje će oštetiti naše zdravlje. To je vrlo važno u odnosima u obiteljima, na poslu, u kolektivu gdje radimo i tako dalje. Često puta u obitelji, recimo, snaha u svekrvi vidi medvjeda umjesto da vidi ptičicu ili obrnuto. Ili često puta u odnosima između roditelja i djece jedni u drugima vide medvjeda, a ne vide ptičicu. I onda često puta imaju preburne reakcije i na taj način se stvaraju onda mnogi produkti u organizmu koji oštećuju zdravlje. Tako da bi bilo dobro da koliko god budemo više realni, da zaista kada je opasnost reagiramo na opasnost adekvatno, ali da s druge strane ne preveličamo neke stvari i mislimo da će biti opasnosti koje nisu realna opasnost. Jer u našem mozgu se dešavaju te reakcije koje djeluju na cijelo tijelo. Naročito je važno ovo što se dešava u našem čevnom mrežnju. Tu je centar za kontrolu emocija, za pamćenje, za misaone procese, za moralne odluke. A onda naravno to utječe na naše navike. Od naših odluka ovisi kakve ćemo navike stvoriti. Loše navike stvaraju loš karakter, a dobre navike stvaraju dobar karakter. Stresovi znači napadaju i duševnu i tjelesnu dimenziju čovjeka i svaka nova misao ostavlja neizbrisiv trag na našem umu, a onda od našeg uma naravno to utječe na naše tijelo. Zato je vrlo važno što gledamo, što slušamo, kakve informacije primamo u naš um, jer od tih informacija će ovisiti naše zdravstveno stanje. Nije dobro ako prikupljamo destruktivne, loše informacije koje će izazvati u nama loše osjećaje kao strahovi, osjećaji mržnje itd. Dobro je da gledamo i čitamo, odnosno primamo takve informacije koje će u našem umu izazvati dobre, konstruktivne misli i osjećaje. Naročito to je važno za djecu, jer djeca još ne znaju često puta odvagati što je realno, što nerealno, pa onda nije dobro kad se djecu stavi pred televizijske ekrane da oni gledaju bez ikakve kontrole, jer sve što ulazi u dječji um ostavlja neizbrisiv trag na njihovom umu. Ali to vrijedi i za odrasle, ali za djecu je još pogubnije ako oni gledaju negativne sadržaje. I u današnje vrijeme to je jedan veliki problem. Često puta djeca reagiraju tako loše da se desi da u nekoj školi dijete čak ubije neke svoje kolege iz razreda, što smo svjedoci kad gledamo i slušamo vijesti u zadnje vrijeme, a vjerojatno su tu isto odigrali čimbenik, odlučujuću ulogu i ovo što su djeca gledala preko raznih medija kao televizije, kao interneta itd. Altruizam, pomaganje drugima poboljšava zdravlje. Oni koji su to probali znaju da to tako funkcionira. Poznati američki psihijatar Karl Menninger, kad su ga upitali što biste savjetovali čovjeku pred živčanim slomom, je rekao da bi bilo dobro da iziđe iz kuće, da nađe prvog čovjeka koji je u potrebi i neka mu pomogne. I to zaista onda i mi se bolje osjećamo, jer onda nije fokus na samim nama, da se ne vrtimo samo oko naših loših osjećaja i misli, nego da
se fokusiramo kako pomoći drugima, a onda ćemo na taj način i mi biti u boljoj poziciji da i naše misli i osjećaji budu bolje. Jer pozitivni stavovi i osjećaji, kao što su sreća, povjerenje i mir u duši, potiču zdravlje, dok negativni stavovi i osjećaji kao strah, žalost, mržnja, obeshrabrenje, nemir, slabe naše zdravlje. Tako da duhovno stanje određuje i zdravstveno stanje i naš tjelesni izgled. Nekoliko savjeta kako uspješno rješavati naše stresove. Mijenjati ono što možemo, ako imamo neke loše navike, mijenjati ih na bolje. Liječiti bolesti ako znamo da smo od nečeg bolesti. Primjerice, ako štitnjača ne radi kako treba, trebamo liječiti poremećen rad štitnjače. Ako su to neke druge kronične bolesti, trebamo ih također liječiti, jer rekli smo da tjelesno utječe na duhovno, odnosno duševno i obrnuto. Prilagoditi se onomu što ne možemo mijenjati. Trebali smo imati cjelokupan zdrav način života, zdrav način prehrane, sa dovoljno omega-3 masnim kiselinama, triptofan, folna kiselina, vitamin 12 i tako dalje. Mnogi nutrijenti također utječu na naše i tjelesno, ali i na naše duševno zdravlje. Dovoljno tjelovježbe, odmora i sna, sunce, jer kad smo na suncu, onda isto sunčeve zrake pretvaraju kolesterol u vitamin D, a vitamin D ima razne uloge u našem organizmu. Gajenje pozitivnih misli. Vrlo je važno da razmišljamo ono što je dobro, konstruktivno, pozitivno, a izbjegavamo ono što je negativno. Izbjegavati stimulanse kao što su alkohol, crna kava. Također, ako su neki štetni aditivi u hrani, ako imamo dostupne informacije, svakako trebamo se i potruditi da se informiramo i da izbjegavamo uzimanje bilo čega što može štetiti naše zdravlje. Altruizam, pomaganje drugima, planiranje zadataka prema našim sposobnostima, razmišljanje, molitva, vjera u Boga također je vrlo bitna, jer oni ljudi koji su vjernici, koji vjeruju u Boga, oni imaju više šanse da iziđu iz tih duševnih problema i raznih tih stresova, anksioznosti i depresije. Duhovna dimenzija snažno utječe na zdravlje i to je isto vrlo važno kad netko je u određenoj bolesti. Dr. Larry Dossey je u svojoj knjizi pisao da često stav posvećenosti i prihvaćanja nalik molitvi, a ne gruba agresivna molitva za određeni ishod, uključujući najteže bolesti kao što su rak, prethodi izlječenju. I da svi pacijenti koji su iskusili spontanu regresiju neke teške bolesti, primjerice i raka, su se u potpunosti predali Božjoj volji nakon što su saznali da imaju rak. Znači, bilo je slučajeva koji pokazuju da oni ljudi koji su bili čvrsti vjernici, koji su predali svoj život i svoje zdravlje u Božje ruke i molili su se tako da ako je Božja volja, on ih može iscijeliti, a ako nije Božja volja i ako to i ne učini, oni su i sa time zadovoljni. Spremni su i to prihvatiti iz Božje ruke. I kad su takav stav imali, oni su bili pošteđeni od bilo kakvog stresa. Oni su imali potpuni mir u duši i šansa za njihovo izlječenje je bila veća nego kod onih koji su bili agresivni čak i u svojim molitvama prema Bogu i zahtijevali od Boga samo iscjeljenje i ništa drugo ne dolazi u obzir. I onda su oni bili ipak u stresu jer su ipak znali da možda i neće doći do pozitivnog ishoda, tako da su bili kronično u jednom stresu i kod takvih pacijenata obično onda je manje dolazilo do pozitivnog ishoda u liječenju nekih teških bolesti. Općenito gledanje zdravlja naše ovisi o zdravstvenim navikama, o kulturi pojedinca u kojem živimo ili kultura u kojoj živimo utječe na nas, na naš način života, a opet da bismo se oduprli i utjecajima sredine u kojoj živimo ako su negativni i da bismo znali izabrati ono što je dobro, trebamo imati osoban izbor svih načela za život, a to je neraskidivo povezano sa našom duhovnom dimenzijom. Znači, što je razvijenija naša duhovna dimenzija, onda ćemo mi imati bolje principe ili načela,
po kojima ćemo živjeti i na taj način ćemo i čuvati i naše zdravlje. Sad bih još ispričao jedan primjer iz moje osobne prakse kad sam radio kao liječnik obiteljske medicine. Sad sam u mirovini, ali evo, ispričat ću jedan primjer jednog pacijenta koji je zapao jedan teški PTSP poremećaj sa anksiozno-depresivnim poremećajem. On je inače bio bivši policajac, pa onda je bio učesnik u Domovinskom ratu. Tamo je doživio razna negativna iskustva i nakon toga kad se vratio iz Domovinskog rata, zapao je anksiozno-depresivni poremećaj. I taj poremećaj je prilično dugo trajao i iako je išao na mnoge psihijatrijske preglede i čak i u bolnicu, bio je često puta hospitaliziran na psihijatriji, uzimao je razne lijekove, mnogo puta je mijenjana terapija, ali ipak se nije mogao na neki način osloboditi tih tegoba i uvijek iznova je dolazio u te probleme. Jedne prilike, sjećam se kad je prvi put došao kod mene, tad sam bio u hitnoj pomoći, on je imao strah da će brzo umrijeti. On se plašio smrti. Iako sam ja pregledao sve vitalne organe i sve je to bilo u redu, ja sam ga probao razuvjeriti da nema nikakve realne opasnosti da bi on sad trebao umrijeti. Međutim, on se nije dao razuvjeriti, on se i dalje plašio, on je bio vrlo anksiozan. Pogledao sam njegove medicinsku dokumentaciju, vidim da je mnogo puta već bio na psihijatriji baš zbog takvih stanja. I kad ga nisam mogao nikako razuvjeriti, dao sam mu jednu injekciju da ga smirim i poslao sam ga opet u psihijatrijsku ustanovu. Nakon nekih 10-ak dana ili tjedan dana, sad ne znam točno koliko je to potrajalo psihijatrijsko liječenje u bolnici, kad se vratio, onda je on želio da se prebaci kod mene, jer do tad je bio kod nekog drugog doktora, pa me molio da se prebaci kod mene svoj zdravstveni karton. Ja ga pitam zašto, pa kaže prošli put kad sam bio u hitnoj medicinskoj pomoći, ipak ste se potrudili da mi na neki način pomognete, da me razuvjerite i tako, pa evo, želio bi da dalje vi me vodite i da pokušamo evo nekako ovu moju bolest riješiti. Ja sam rekao dobro, ako tako želi, neka se prebaci kod mene. I ja sam mu poslije savjetovao da se uključi u jednu udrugu koju smo tada imali, koja je govorila o općenito zdravom načinu života. Jer on imao jako loših navika. Pio je alkohol, pušio je, nije se adekvatno hranio, imao preveliku tjelesnu težinu. Rekao sam da bi i to trebao rješavati. Premalo se kretao, premalo tjelovežbe. Rekao sam da bi isto trebao se angažirati da ima više tjelovežbe i da na neki način regulira svoju i prehranu da bi smanjio kilažu. On je rekao da je tad bio preko 100 kila ili 110 kilograma, ja ne znam sad točno, ali bilo je viška. Kasnije, kad je on počeo voditi zdravi način života, kilaža se smanjivala, ali što je odlučujuće bilo, ja mislim da je bilo odlučujuće ta duhovna dimenzija kod njega. Ja sam mu preporučio neka čita Bibliju. On se malo iznenadio, ali je prihvatio. Nabavio je Bibliju i počeo čitati Bibliju. I onda je primao dobre informacije i to je koristio na taj način da je onda te informacije koje je dobivao iz Biblije primjenjivao na sebe. Znači nije on samo čitao, nego je to i primjenjivao. I na neki način se u vjeri predao u Božje ruke i na taj način je njegova anksioznost slabila i gubila se. Na kraju je on ostao bez tih poremećaja, više nikad nije završio na psihijatrijskoj ustanovi. Doze lijekova su se smanjivale i još samo nekoliko puta je otišao na kontrolu kod psihijatra i sam psihijatar je smanjio dozu njegovih lijekova i na kraju je ostao samo na pola tablete koju je uzeo samo ako je bio ekstremno anksiozan ili malo više anksiozan, da bi nakon nekog vremena i to mogao prestati.
tada sam vidio u praksi koliko je bitno da čovjek svoju duhovnu dimenziju na neki način poboljša i koliko to djeluje onda na njegovo cjelokupno stanje. Naravno, popravilo se i njegovo tjelesno stanje, jer je onda zdravim navikama, što opet potiče od duhovne dimenzije, dobrim odlukama i biranjem dobrih moralnih vrijednosti, je i prestao pušiti, prestao piti alkohol, stvorio dobre navike za zdrav način prehrane, zdrav način života i on je poslije postao čovjek koji je bio sposoban raditi poslije bilo kakav posao. On inače u početku, nakon toga kad je došao iz Domovinskog rata, bio umirovljen kao nesposoban za posao, jer nije mogao obavljati nikakav posao zbog tog anksiozno-depresivnog poremećaja. A nakon toga što je tu svoju duhovnu dimenziju ojačao, on je poslije mogao raditi tako da je poslije on i njegova supruga su se dogovorili da žele još dodatno raditi, iako je bio već u mirovini, tako da je poslije radio i dodatne poslove i bez ikakvih problema. Što je jedan dobar primjer kako se mogu riješiti još ovi problemi jačajući našu duhovnu dimenziju. Na taj način možemo rješavati i naše stresove, i strahove, i depresiju. Tako da bi trebalo cjelokupan, kompletan način primijeniti kada se rješavaju ovi problemi. Ne samo mijenjati određene navike, ne samo gledati neke tjelesne probleme, nego i ove duševne i duhovne probleme rješavati, jer često puta ljudi nemaju adekvatne informacije i često puta možda nisu se pozabavili sa ovom duhovnom dimenzijom zdravlja, tako da je dobro onda uputiti i na takve vrijednosti i to onda može biti ključno. Ja vjerujem da je ključno bilo i kod ove osobe da je ta osoba izašla iz anksiozno-depresivnog poremećaja. I u Bibliji kad čitamo, možemo pročitati u izrekama: veselo je srce izvrstan lijek, a neveseo duh suši kosti. U našim kostima nalaze se stanice kao što su eritrociti, leukociti i druge stanice. Znači tu se proizvode te stanice koje su neophodno potrebne za funkcioniranje našeg organizma. I ako smo mi u nekoj depresiji ili strahovima i tako dalje, to se odražava i na naš imunitet i na proizvodnju ovih važnih stanica u našim kostima, u koštanoj srži. Također u Bibliji možemo pročitati da plod duha su ljubav, radost, mir, strpljivost, blagost, dobrota, vjernost, krotkost, umjerenost i da protiv ovih ne postoji zakon. A ako imamo umjesto ljubavi, radosti, mira, ako imamo suprotno, znači imamo mržnju, žalost, nemir i tako dalje, onda je jasno da će se to odraziti negativno na naše zdravlje. Hvala na pažnji. Vidimo se nekom drugom prilikom kada ćemo razgovarati o nekoj drugoj temi.